Ako čovjek misli da je sam i da je jedna mala jedinka, onda stvarno može pomisliti da ne može napraviti ništa. I znate kako cijelo vrijeme nas to mainstream, ja bih rekao, prisiljava vjerovati. Cijelo vrijeme nam govore što ti možeš učiniti, nebitan je tvoj glas, pa onda imamo iste političke stranke, se biraju gotovo 30 godina, izlaznost je nikakva na izborima ili vrlo mala. A to je sve zato jer ova ekipica uvjeri ljude preko svoj mainstream medija i cijele priče, nisi važan, ne možeš ništa napraviti, a u stvari te kako možeš. Mi smo ogromna većina. Mi smo ti koji predstavljamo narod. Evo, mene narod izabrao Hrvatski sabor da se borim za slobodu tog naroda, za dostojanstvo svakog čovjeka. Narode, građani, nemojte im vjerovati kada vam govore da ne možete ništa napraviti. O, itekako možete. Vojnici koje se prisiljava na dnevnoj razini da se cijepe, to je prestrašno. Obavijestio sam predsjednika Republike, vrhovnog zapovjednika vojske, što se događa u Našicama i u Petrinji. Obavijestio sam ga koji to zapovjednici prisiljavaju vojnike i govore im, prijete im, bulingiraju ih i prijete im da neće moći ići nigdje u misije, da neće moći napredovati ako se ne cijepe. Po kojim to zakonima u Republici Hrvatskoj, koji onda uvjetuju i vojnike, ovi bi trebali bezuvjetno se cijepiti protiv korone? Pa to je potpuno ludilo, to je ništenje demokracije kao takve i unutar jednog sustava kao što je vojska. S druge strane, javljaju mi se mnogi učitelji zabrinuti što će biti na jesen i govore je li stvarno moguće da će nas uvjetovati da se cijepimo, što s time. Javljaju mi se neki radnici iz grada Rijeke, iz riječkih poduzeća, uskoro ću izaći sa svime u javnost, koji govore da ih se prisiljava, da ih se prisiljava da se cijepe, jer kaže onda neće moći dobiti i ta društva, te tvrtke, poticaj od države. Nedopustivo je da itko u slobodnoj, suverenoj Hrvatskoj prisiljava, ucjenjuje i tjera građane Republike Hrvatske da rade nešto što oni ne žele. To je nedopustivo. I bit ću skroz jasan. Kogod se želi cijepiti, neka se cijepi. Ja nemam apsolutno ništa protiv toga, to je legitimno. I ljudi imaju pravo cijepiti se kao što je velik broj ljudi ili dio ljudi u našem društvu napravio. Ali velik broj ljudi se ne želi cijepiti. I nedopustivo je da se ljude tiranizira. To onda nije demokracija, pa to je onda neki ne više ni puzajući fašizam. I protiv toga ćemo se boriti. Ljudi moraju biti slobodni. Sindikati u prosvjeti, izvolite, borite se za svoje učitelje. Stanite u zaštitu svojih učitelja i branite slobodu i pravo tih ljudi da ne budu bulingirani ni u zbornici od onih ljudi koji su odlučili se cijepiti, ni od sustava. Branite svoje učitelje. Isto tako, građani, organizirajte se, komunicirajte, razmišljajte, razgovarajte, borite se za svoja prava. Vi imate pravo biti slobodni. Pa sloboda je temelj svega. Ako nema slobode, što je drugo onda važno? Dakle, sloboda je polazišna točka na kojoj se onda sve ostalo gradi. I evo, ovaj video neka ide u tom smjeru. Dakle, borite se za svoja prava, a ima nas koji nećemo šutjeti i koji ćemo na jesen itekako stati bok uz bok uz hrvatski narod.